Banja Lučanin Miloš Čović samo jedan je u nizu ljekara koji su na evidenciji nezaposlenih. Ogorčen je, kaže na izjavu ministra zdravlja Dragana Bogdanića, koji je nedavno izjavio da zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj nemaju potrebe za novim kadrovima. Kada god se uđe u neku ambulantu, kada se uđe u neku javnu zdravstvenu ustanovu, prvo što može da se vidi, to su ogromne gužve redova pacijenata, jer su sam ljekar koji tu radi previše opterećen tim pacijentima. Smatramo da prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, koja je izdala svoj minimalni standard zaposlenost ljekara na 100.000 stanovnika, koji iznosi 2.00, on je kod nas 1.86, tako da ni to nije ispoštovano i to ukazuje na to da u stvari nama ljekari trebaju. I želimo također da ga pitamo šta je bilo sa njegovom izjavom iz juna prošle godine, kada je obećao, tačnije sa njegovim obećanjem, kada je obećao da će se većina mladih kolega sa birova zaposliti. A obećanja je davala i predsjednik vlade Željka Cvijanović još prošle godine. Trebali su da se sastanu s njom kako bi pokušali naći rješenje za njihov problem. Ni do danas do sastanka nije došlo, ali ona ponovo obećava, iako smatra da je to posao ministra zdravlja. Pa primit ću na sastanak, ali koliko se ja sjećam, dakle, bio je jedan zahtjev i mislim da je nakon toga organizovan sastanak sa ministrom zdravlja. Dakle, ukoliko postoji potreba, svakako da ću ih primiti. Ni građani nisu imuni na ovaj problem. Pitaju se ko će ih liječiti ukoliko svi ljekari odu odavde. Mislim da hoće dosta i otići. Otišlo ih je dosta. Evo, nema, slabi su uslovi. Sistem je zakazao. Ne možemo mi kao pojedinci ništa promijeniti. To se mora na skupštinu iznijeti, na neki problemi, neki bunt. Ne znam, mislim da ne ispredim da sam buntovna osoba, ali prosto je to u sistemu. Ja sam dobila 240 KM-ova, a 36 godina radila u prosvjet. Pa mislim da bi trebali da traže da idu odavde, da idu preko grane, da idu trbuhom za kruhom. I to je jedno rješenje, s obzirom da država ne radi ništa po tom pitanju, to je njen problem. I umjesto da se broj nezaposlenih doktora smanjuje ili bar stagnira, on raste. I novi kadrovi se školuju, ali niko ne brine gdje sve njih zaposliti. I kada ovdje umjesto u bolnicama rade u kafićima i magacinima, nije čudo što mnogi doktori planiraju da Republiku Srpsku napuste. Pa smatramo da ukoliko se ti problemi ne riješe, definitivno većina će biti prinuđena da ide iz države, zato što svoju budućnost ovdje ne možemo da vidimo u tome da radimo kao magacioneri, kao skladištari, kao čistačice i tako dalje. Ono što želimo jeste da radimo konačno u struci, da nam se to omogući i naravno tada uz neke normalne uslove svi bi htjeli da ostanu ovdje, da liječimo naše ljude, naš narod. Možda bi se u našoj vladi mogli ugledati na vladu Tuzlanskog kantona, koja će ove godine izdvojiti 700.000 maraka za zapošljavanje mladih ljekara.